Hrvatska, Slovenija, Srbija, Bosna i Hercegovina. Bilo je to pre 40 dina dok smo živjeli zajedno u bratstvu jedinstvu. Onda su došli Srbi i srušili ćvapćenicu. Samo je Tito, majstor svih četiri nacija, mogao zaustaviti Srbe. Ali, kada ga je svijet najviše trebao, čovjek ispario. 30 dina kasnije, ja i moj tebra našli novog poslanika, El Džibrila, šafijskog mezheba. Iako se klanja kao El Buhari, ima još puno da nauči kako bi spasio ikoga. Ali ja vjerujem da El Džibril, Džibra, može spasiti svijet.